Nažalost, mediji su danas ne samo u Nišu, već i šire, bave se nekim drugim stvarima, ne baš svim stvarima koje život znače. A sa druge strane, uvijek ćete naći osobe sa invaliditetom koje će reći, ako ste dali prostora ljudima koji su oboljeli od autizma, dajte prostora ljudima koji su oboljeli od cerebralne paralize, od paralize, od Downovog sindroma, od mnogih drugih bolesti.